Dragi naši gledatelji i gledateljice, kao i slušatelji i slušateljice, dobro nam došli na drugu, sad već tradicionalnu glazbenu manifestaciju Siscia Karneval 2021. Moja draga i nadasve simpatična kolegica Marija Kolb i moja malenkost vodit ćemo vas i ove godine kroz svijet glazbe i pozitivne energije, koja nam je svima, morat ćete priznati, sada više nego potrebna. Zato, dragi naši, udobno se smjestite u vašim domovima, pojačajte vaše prijemnike i uživajte u glazbenim brojevima koje su za vas pripremili mnogobrojni i eminentni izvođači koji su se i ove godine rado odazvali te svojim nastupima uveličali ovaj glazbeni spektakl. Moj šarmantni kolega Davor Svedružić malo se zabunio kad je rekao karneval. Nisam se ja, draga Marija, ništa zabunio, nego eto svašta se izdogađalo u ovih godinu dana od naše prve manifestacije. Pa je tako odmah drugi dan nakon prve manifestacije koja je bila izvanredna, to se svi sjećate, službeno počela COVID pandemija u lijepoj našoj, a ni u snu se nismo mogli nadati da ćemo danas još imati problema s njom. Da, znam, Davore moj, ali još i da će nas sustići i potresi od Zagreba gdje smo mislili da gore ne može, ali ipak može. Pa smo ovogodišnju manifestaciju preimenovali u Siscia 2021. i humanitarnog je karaktera za Sisak, Petrinju i Glinu, te za sve stradale u Sisačko-moslavačkoj županiji. Na vašem ekranu nalazi se broj na koji možete uplaćivati vaše donacije za pomoć stradalima u potresu, na kojima smo vam zaista beskrajno zahvalni. A i ove godine organizatori su Turistička zajednica Sisačko-moslavačke županije i glazbena udruga Arija. Dragi naši prijatelji dobre glazbe, ove godine nažalost nećemo se moći vidjeti uživo u Sisku u vašoj lijepoj dvorani Brezovice. Mi smo do zadnjeg vjerovali da će barem pandemija proći, ali eto dogodio se taj nesretni potres i sve nas šokirao. U svakom zlu ima i nečeg dobrog. Naši ljudi diljem Hrvatske pokazali su još jednom veliko jedinstvo i suosjećanje. I mi smo se eto ponukani time odlučili ipak održati manifestaciju u uvjetima koji su nam trenutno jedino mogući, a to su studijski uvjeti. Zajedno sa našim prijateljima koji su se rado odazvali i ovim putem im stvarno od srca zahvaljujemo. Uživajte i toplo se nadam da ćemo se do godine vidjeti uživo i držite se i vjerujte nam, čvrsto smo uz vas. Više vrijediti. Ne fališ mi ti, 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 ne fališ mi ti. Zajedno davno su pali svi, ispod slojeva samoće goli zidovi. Sad neka čita svijet vidi pravo lice ljubavi. Udahni proljeće, udahni proljeće. Ljubav zadati kao matice i žena, sve ujedno spojila si moja dušo s tri imena. Sve ujedno spojila si moja dušo s tri imena. Vrati mi dane ljubavi svoje, vrati mi sebe, ti jedino moje. Ti moje si danas i moje sutra, ti si moj san, moj novi dan. Kuća mi je gdje god zađem, sve dok je dom ne pronađem. Ono drugo pola sebe pa da mogu s nekim sanjati.
gasi. Bogu hvala da si tu i najavi i u snu, kad na rane kapje sol, da podiliš sa mnom bol. Kad na rane kapje sol, da podiliš sa mnom bol. Žeću ti leđa, bez obzira koliko život vrijeđa. Hej ti, hej ja, s tobom sam do kraja. Hej ti, hej ja, volim te do kraja. Novi čovjek, sam sutra, u novi život ja ću poć. I kada ne znam kako dalje, starim putem ja ću doć. I kada ne znam kako dalje, starim putem ja ću doć. Nisam ja žena od kamena, morala sam srce sakriti, da me vide svi, ja umirem od ljubavi. Morala sam srce sakriti, da me vide svi, ja umirem od ljubavi. Došel bom doma, sel si bom pobrajne, k sebi bom pozval stare se pajdaše. Popevali bomo sunce dok ne zajde, za rodnu grudu i za brege naše. Za rodnu grudu i za brege naše. 24 sata dnevno, s tobom je bilo premalo. Premalo. Premalo da sa 4 sata dnevno, s tobom je bilo premalo. Aleluja, radost neka bulja, sve će biti dobro, to ja znam. Kad pjevaš to ti znači, da sreću ti ćeš naći, sve će biti dobro, to ja znam. Sve će biti dobro, to ja znam. Sve će biti dobro, to ja znam. Ide dalje, tvrdo govoriš, vrto saja. Idem dalje, kao ranjena vučica. A možda sam vampir, baby, možda nisam živ, možda sam vampir,
Dragi žitelji Sisačko-moslavačke županije, susjećamo se sa svim problemima koji su nastali u ovako kratko turbulentno vrijeme. I zapravo nam je žao što ne možemo održati manifestaciju u prošlogodišnjem formatu koji je bio uz veliki orkestar, uz publiku, u velikoj dvorani. Međutim, upravo zahvaljujući solidarnosti i humanitarnoj noti naših kolega umjetnika, uspjeli smo vama prirediti jedan prekrasan glazbeni program koji ćemo u ovako nekakvim ipak digitalnim uvjetima uspjeti prezentirati gledateljstvu. Nadamo se da će već dogodine manifestacija zasjati u punom sjaju, te ćemo dočekati nekakva bolja i sretnija vremena. Uz vas smo i vidimo se i do godine. Dragi naši žitelji Sisačko-moslavačke županije, pokazali smo vam da niste zaboravljeni i da i dalje mislimo na vas. Još jednom najljepše zahvaljujemo svim izvođačima što su pokazali da imaju veliko srce. Rado su se odazvali i zaista rado sudjelovali. A hvala i svima vama koji ste podržali ovu manifestaciju. Svim ljudima dobre volje koji su svaki na svoj način i u svojim mogućnostima pomogli koliko mogu. Nadamo se da ćemo dogodine sve vratiti na staro i da ćemo u dvorani Brezovica održati uživo iduću manifestaciju. Stoga vam želimo svako dobro i u čvrstoj vjeri obećajemo... Vidimo se na 3. tradicionalnoj glazbenoj manifestaciji Siscia Karneval 2022. Doviđenja! I zdravi bili!